Ti kormorani su jako prepametni za sve ljude ovdje na tom ribnjaku. Oni znaju koje vrijeme treba doći. Naprimjer, kad čovjek ide na jauzinu, doručak, već on zna u koliko sati već on će dolaziti. I uvijek mora biti čovjek ostati u tabli i da čeka ovdje. I onda u smenu radimo. Da idemo, jedan ide na jauzinu, drugi ostaje ovdje unutri. To je prepametna životinja za ljudski mozak, što ono kaže. Njih ne može nikoga shvatiti kad će oni doći, kad će otići. Ostanaju po mraku, do navečer, do 8-9 sati neka znaju biti. Ne zna se kako oni to radiju. Stvarno, šta da vam više kažem, to je životinja najpametnija valjda od svih.